U sklopu programa pomoći Vlada Republike Hrvatske kroz darovanje osnovnog građevinskog materijala pomaže Hrvatima u Bosni i Hercegovini u obnovi ili izgradnji obiteljskih kuća te ostvarenju održivog povratka. Za navedeni program je od 2001. do kraja 2014. godine utrošeno 293,8 milijuna kuna, od čega se 251,6 milijuna kuna odnosi na isporuke osnovnog građevinskog materijala za obnovu ili izgradnju obiteljskih kuća, a 42,2 milijuna kuna na potpore za sufinanciranje obnove i izgradnje objekata javne namjene u Bosni i Hercegovini, uključivo i sufinanciranje obnove i izgradnje lokalnih prometnica od 2007. godine. Ove godine u planu imamo, mislim, 6,5 milijuna kuna predviđenih kao sredstva za isporuku građevinskog materijala, s time da sada u Mostaru radimo na potpisivanju 10 ugovora sa 10 korisnika. Vrijednost tih ugovora je 760 tisuća kuna. Grad Mostar je u ovom projektu vršio sve svoje obveze te godine kad smo potpisali, ali sigurno zbog nekih proceduralnih razloga i nekih drugih nije došlo do završetka ovoga projekta. Od 2001. godine do danas izdano je 3780 važećih suglasnosti, od čega je kompletno isporučeno 2757 paketa osnovnog građevinskog materijala za obnovu ili izgradnju obiteljskih kuća. Trenutno je u isporuci 95, od čega su kompletne isporuke izvršene na 84 obiteljske kuće, a u pripremi za isporuku je 74 kompleta građevinskog materijala koji će se na objekte obnove u Bosni i Hercegovini isporučivati nastavno u 2015. godini. Pa znači, eto, da obnovim to što je izgorilo, što je porušeno, da nisam iznimka u Bijelom polju, to je to. Zahvaljujem vam se Republici Hrvatskoj na doprinose za ovu donaciju. Gospodinu gradonačelniku grada Mostara, Ljube Bešliću, a posebno zahvaljujem vam Damiru Knezoviću koji je ustrajan bio na ovoj pomoći. Provedbom programa pomoći Vlada Republike Hrvatske već nekoliko godina najznačajniji pojedinačni donator u Bosni i Hercegovini.